pozdrav dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o najčešćim pogreškama prilikom tvorbe glagolskih vremena i načina. Učimo kako glase točni oblici te kojim smo gramatičkim pravilima došli do njih. Primjere pogrešaka podijelili smo u tri skupine. Prošlo vrijeme, buduća vremena te glagolski način. Krenimo redo. U prvoj je skupini riječ o učestalim pogreškama prilikom tvorbe perfekta, glagolskoga vremena kojim izričemo radnje koje su se odvijale u prošlosti perfekt se sastoji od dviju riječi glagolskog pridjeva radnog i nenaglašenog prezenta pomoćnog glagola biti pogledajmo prvu rečenicu htjeo je otputovati u portugal oblik htjeo je primjer je pogrešno tvorenog perfekta pogreška je u prvoj sastavnici glagolskome pridjevu radnom on je nastao od glagola htjeti Glagoli kojima infinitivna osnova završavana je prilikom tvorbe glagolskog pridjeva radnog je mijenjaju u i. Glagolska osnova glagola htjeti završavana je, maknemo li infinitivni nastavak ti. Stoga točan oblik glagolskog pridjeva radnog glasi htio. Htio je otputovati u Portugal. Nisam se smijeo tako ponašati nisam smjeo, drugi je primjer pogrešno tvorenog perfekta. I u ovome je primjeru riječ o netočno tvorenom glagolskom pridjevu radnom. Kao i glagol htjeti u prvome primjeru i glagol smijeti, glagolski pridjev radni tvori tako da se završetak infinitivne osnove je mijenja u i. Zato je pravilan oblik perfekta nije smio. Nisam se smio tako ponašati. Najviše volila čokoladu s lješnjacima. Umjesto pogrešno otvorenog perfekta je volila, treba upotrijebiti oblik je voljela. Naime, ovu smo sastavnicu perfekta tvorili tako da smo infinitivnoj osnovi, koja glasi volje, dodali nastavak la za ženski rod glagolskog pridjeva radnog u jednini. Najviše voljela čokoladu s lješnjacima. Bolila me glava pa nisam išao na trening. U navedenoj rečenici nalazi se krnji perfekt. Perfekt kojem nedostaje pomoćni glagol. Ovaj primjer perfekta pogrešno je tvoren. Nastao je od glagola boljeti. Infinitivna osnova toga glagola glasi bolje. Dodamo li toj osnovi nastavak la za ženski rod jednine glagolskog pridjeva radnog, dobit ćemo gramatički točan oblik boljela. Boljela me glava pa nisam išao na trening. Slijedi još jedan primjer pogreške. Ubo sam se na bodlju morskoga ježa. Perfekt glagola ubosti u muškom rodu jednine glasi ubo sam se, a ne ubo sam se. Prelazimo na drugu skupinu najčešćih pogrešaka. Riječ je o glagolskim vremenima za izricanje budućnosti. Futuru prvom i futuru drugom. Promotrimo prvi primjer pogreške. Biti ću uspješniji nego prošli put. U ovoj rečenici pogrešno otvoren glagol u futuru prvome. Biti ću. Prisjetimo se. Futur prvi složen je glagolski oblik. Sastoji se od infinitiva i prezenta pomoćnog glagola htjeti u nenaglašenom obliku. Ako se infinitiv kao sastavnica futura prvog nađe na prvome mjestu, on gubi završno i. Stoga pravilan oblik ovoga primjera futura glasi bit ću. Bit ću uspješni drugi put. Sutra ću vam donijeti ulaznice za koncert. U ovoj rečenici također pogrešno tvoren futur prvi. Oblik ću donijet treba zamijeniti gramatički točno tvorenim oblikom ću donijeti. Razlog tome je što se infinitiv kao sastavnica futura prvoga sada nalazi na drugome mjestu i tada ne gubi završno i. Dakle, gramatički točno oblikovana rečenica glasi Sutra ću vam donijeti karte za koncert. Budem vratio knjigu u knjižnicu. U navedenoj rečenici isteknut je glagolu Futuru drugom. Pravilo nalaže da se Futur drugi nalazi u rečenici koja mora imati više od jednog glagola. Stoga oblik Budem vratio valja zamijeniti drugim glagolskim vremenom za izricanje budućnosti, a to je Futur prvi. Gramatički točno oblikovana rečenica glasi Vratit ću knjigu u knjižnicu. Dolazimo do posljednjeg primjera pogrešne uporabe futura u rečenici. Kad ću posjetiti zadar, javit ću ti se. Ako su u rečenici dvije radnje koje će se dogoditi u budućnosti, onu radnju koja se događa prije, valja izraziti futurom drugim, jer je to predbuduće glagolsko vrijeme. Pravilan oblik rečenice glasi Kad budem posjetio zadar, javit ću ti se. Obzirom da je glagol posjetiti svršena vida, možemo ga izraziti i svršenim prezentom u navedenoj rečenici. Pa ona glasi Kad posjetim zadar, javit ću ti se. Treća skupina pogrešaka odnosi se na pogrešno otvorene glagole u kondicionalu prvom. Kondicional prvi glagolski je način koji čine dvije sastavnice, aorist pomoćnog glagola biti i glagolski pridjev radni. U sljedećim su primjerima pogrešno tvoreni pomoćni glagoli u aoristu. Ja bi želio biti pilot kad odrastem. Bi želio primjer je netočno tvorenog kondicionala prvog, odnosno njegove sastavnice, pomoćnog glagola biti u aoristu. Aorist glagola biti u prvoj osobi jednine glasi bih, a ne bi stoga gramatički točan oblik kondicionala prvog glasi bih želio ja bih želio biti pilot kad odrastem promotrimo sljedeće primjere i mi bi htjeli ići u kino vi bi mogli doći k nama na večeru oblik bi htjeli valja zamijeniti gramatički točnim bismo htjeli aurist pomoćnog glagola biti u prvoj osobi množine glasi bismo a ne bi Dakle, točna rečenica glasi i mi bismo htjeli ići u kino. Oblik bi mogli u drugoj rečenici pogrešno je tvoren. Točan oblik kondicionala prvoga glasi biste mogli. Aurist pomoćnog glagola biti u drugoj osobi množine glasi biste, a ne bi. Dakle, vi biste mogli doći k nama na večeru. Imajući na umu ono što ste naučili u današnjoj lekciji, Pokušajte samostalno riješiti sljedeći zadatak.